Izrada animacije prelamanje svjetlosti. Promijenit ćemo boju radnog prostora. Tako što kliknemo na opciju Stage, izaberemo boju. Veličina radnog prostora neka bude 550x550. Zatim dodat ćemo naslov naše animacije. Naslov će biti prelamanje svjetlosti. Kopirat ću tekst sa nekog sajta. Uzmemo alatku za unos teksta, kliknemo desni klik paste. Ovaj tekst ću malo uvećati. Smjestit ću ga u vrh animacije. Ispod ću dodati još jedan tekst, također kopiran sa sajta. Vi taj tekst možete i otkucati, čak bi bilo i bolje da se podsjetite fizike i gradiva koje ste obrađivali iz ove oblasti. Opet ću zalijepiti tekst, ali prije nego što zalijepim odredit ću veličinu teksta. Recimo neka bude veličina teksta 13 i drugu boju teksta ću izabrati. I zalijepiti kopirani tekst. Ove razmake redova to ću obrisati, tekst ću prelomiti u više redova sa Enter. I to je tekst. Zatim uzimamo alatku za crtanje linije, biramo boju linije, izabrat ćemo crnu, dubljinu linije 3 i crtamo posudu. Odnosno, kliknemo na početnu poziciju linije, držim pritisnut lijevi taster miša, te kada dođem do krajnje tačke, tada otpustim lijevi taster miša. Opet, sljedeću liniju crtam tamo gdje je ovaj kraj. I tako dalje. Treba da dobijete ovaj oblik koji predstavlja posudu. Uzet ću alatku za bojanje unutrašnjosti objekta, Paint Bucket Tool. Uzet ću boju svjetlu plavu i obojiti ovaj dio posude koji predstavlja vodu. Zatim opet ću uzeti alatku Line Tool, ljubljinu linije postavit ću na 2. Izabrat ću sada isprekidanu liniju i nacrtati normalu. Dobro, sljedeće je da dodamo ove tekstualne elemente. Vazduh, voda, normala, upadni zrak i prelomni zrak. Boju ovog teksta ću promijeniti i sad smo nacrtali te fiksne elemente koje se neće kretati. Sljedeće je da nacrtamo liniju koja predstavlja smjer kretanja svjetlosti. Ove elemente možete dodatno pozicionirati prema potrebi. Znači dodajemo novi sloj, ovaj prvi sloj ću zaključiti da se ne bi desilo slučajno da dodam elemente na taj sloj, a onda će to biti greška jer ih nećemo moći na pravi način animirati. Da bismo lakše nacrtali liniju iz menija View uključit ću lenjer i uključit ću mrežu. Radni prostor ću uvećati na 500%. Ako nema ovdje u spisku 500, to možemo napisati preko tastature. Ovako. Uzet ćemo alatku crtanja linije, vrstu linije, obična puna linija, boju linije i izabrat ću crvenu. I nacrtat ću malu liniju na poziciji 180x200. Dobro, sada ćemo na timeline liniji dodati prazan keyframe na 65. mjestu. Desni klik, insert blank keyframe. To je bitno da ne pogriješite. Treba dodati prazan keyframe. A na layeru 1 dodat ćemo insert frame.
Sada će se pojaviti posuda koju smo nastali. Uzmemo opet alatku za crtanje linije. Kliknemo na layer 2. I crtamo liniju počevši od 180. mjesta do 200. Na presjek 180 i 200. I nastavimo liniju koja ide za normale. Ovdje ćemo između ključnih frameova na layeru 1 primijeniti naredbu Create Shape Twin. Vidimo sad da smo napravili da se linija kreće, ali nisam dobru poziciju odredila. Znači pozicija ove donje, ove prve nacrtane linije kratke je 180 puta 200, a ovu sam nacrtala malo niže. Pa te čvorove mogu pomjeriti, uzeti. Da bi se to uradilo, uzmite alatku Sub Selection Tool i ovako se pomjeri, pomjerit ću čvor. A sad je u redu, vidimo kako se linija iscrtao, kako promjeram playhead. Dobro, završili smo s ovim slojem, zaključat ću ga, dodajem sljedeći sloj. Na sljedeći sloj element koji želim da dodam treba da se pojavi od ovog trenutka, pa zato ovdje primjenjujemo naredbu Insert keyframe, ključni frame. E sada, ovdje ćemo dodati još neke elemente. Ti elementi bit će, nastat ćemo ugao pomoću alatke Brush Tool, uzet ću boju sivu i nacrtati ugao. Također, uzet ću, primijenit ću boju da bi nacrtala, napisala slovo alfa. Ovo je ugao alfa. Zatim, ovo ćemo malo ostaviti da stoji na radnoj površini. Da bismo ostavili da stoji, potrebno je na timeline liniji dodati, primijeniti naredbu Insert Frame za sva tri sloja. Znači ovako, crta se linija. Ali prije nego što vratit ću se nekoliko koraka unazad, pa što sam zaboravila da nacrtam smjer kretanja linije. Vratit ću se do koraka prije nego što sam ubacivala, primjenjivala naredbu Insert Frame. Znači, dok smo na ovoj poziciji, kad sam nacrtala ugao alfa, uzet ću alatku za crtanje linije i nacrtati strelice koje predstavljaju smjer kretanja svjetlosti. Sada za svaki sloj primijeniti naredbu Insert Frame. Također i treći sloj zaključavamo, kliknem na layer 3 i dodajem sljedeći sloj. Sljedećem sloju ovdje dodajemo keyframe. Znači od tog trenutka se počinje iscrtavati linija. Uzim alatku crtanja linije, promijenit ću boju linije u zelenu. Nastat ću malu kratku liniju. A sada dodajemo keyframe na nekom mjestu, recimo na 170. Insert blank keyframe, ovo je bitno da bude blank keyframe. Za sva ostala tri sloja dodat ćemo naredbu insert frame da bi se pojavili elementi. E sada ovdje, dok smo na ovoj poziciji, 170. na layeru 4, opet uzmemo alatku za crtanje linije i crtamo ovaj vratić korak unazad, nisam lijepo nastavila liniju, postavit ću da se vidi ovaj dio radne površine na kojoj linija treba biti nacrtana i crtamo liniju koja predstavlja smjer kretanja svjetlosti u vodi. Između ključnih frameova primijenite naredbu Create Shape Twin. Vidimo da ova linija prva malo nije isti smjer kao i druga linija, pa joj čvorove možemo po potrebi pomjeriti, prilagoditi. Smanjit ću liniju da bude manje. Kad smo završili s crtanjem linije, zaključavamo i ovaj sloj, kliknemo na sloj 4 i dodajemo novi sloj. Ovdje ćemo na 170. mjestu, na novom sloju, sloju 5, dodati
keyframe. Tu ćemo nacrtati smjer kretanja ove svjetlosti pomoću line tool. Zatim uzet ću alatku brush tool, sivu boju i nacrtati ugao i napisati ugao beta. Dobro, a sad smo završili s crtanjem svih elemenata, ali na radnom prostoru ću još da napišem da je ugao alfa, hoćemo većim slovima, veći od ugla beta. Završena animacija, ali prije nego što potpuno završimo, dodat ćemo da kada pokrenemo animaciju da ti elementi još malo stoje na radnoj površini. Za sve slojeve na 225. mjestu primijenit ćemo naredbu Insert Frame. Kada pokrenemo animaciju kombinacijom tastera Ctrl Enter, prikazat će se izgled naše animacije. Ovdje možemo i dodati dugme Play i Stop koji će nam omogućiti da našu animaciju po potrebi pokrenemo i zaustavimo. Zaključat ću Layer 5, dodat ću novi sloj, uzeti alatku za unos teksta, u dnu animacije napisat ću pokreni. Opet uzem Selection tool, pa ponovo alatku za unos teksta, kliknem na novo mjesto, napišemo zaustavi. Ova dva tekstualna elementa konvertovat ćemo u dugmat. Konvertovat ćemo i dugmat ako iz menija Modify primijenimo naredbu Convert to Symbol. Bitno je da za simbol izaberemo Type Button. Ime simbola ne moramo mijenjati, možemo uzeti to ime koje je program predložio. Isto uradimo i sa drugim tekstom. Bitno je da je Type Button. Zatim, kliknite na tekst pokreni i za instance name unesite tekst Play Button. Bitno je da raspored velikih i malih slova bude baš tačan i da bude unešen latiničnim fontom. Enter da potvrdite ovo sada. Koristit ću gotov kod za Action Script. Iz menija Window primijenite naredbu Action. Kliknite na scene 1 i ovdje trebamo zalijepiti gotov prethodno pripremljeni kod koji ću ja sad ovdje pronaći u folderu gdje sam snimila. Označit ćemo cijeli dokument, kopirati, zatvoriti dokument, više nam ne treba, i vratiti se u Action i zalijepiti taj kod. Prozor Action možemo zatvoriti. Da bismo provjerili kako radi naša animacija, koristimo kombinaciju tastera Ctrl i Enter. Animaciju možemo zaustaviti i ponovo pokrenuti.